Bire bitke, knjiga Gevina Ortlunda, izvrsna je knjiga koja u hrvatski književni prostor donosi jedan pristup važnoj temi teološke trijaže, kako je autor naziva, bavljenja doktrinama koje su nam primarne za kršćanski život, ali i oni koji možda nisu, kao što je autor reći, primarne, već sekundarne i tercijalne, kako se nositi sa njima, kako voditi dijalog o stvarima koje su nam važne, bitne, ali možda nisu suštinski važne za spasenje, a kako u onim stvarima koje su važne i suštinske za spasenje, kako u tim doktrinama, u tim istinama biti hrabar, biti uvjerljiv, biti opet mudar, uravnotežen, staložen, i zato bi preporučio knjigu Bire bitke da se suočimo sa nekim stvarima o kojima smo razmišljali i sami razvijemo zapravo vještinu odvajanja bitnoga od onog što je možda malo manje bitno, ali opet nije nebitno, i zato knjiga Bire bitke je jedan dobar izbor za vas. Vjerujem da knjiga donosi jedan dobar okvir koji zapravo može ponuditi jednu deeskalaciju te atmosfere ultimatuma u našim teološkim raspravama i razmišljanjima i promišljanjima. I vjerujem da zapravo može biti, ako se čita sa razumijevanjem i u ljubavi i u kršćanskom duhu, može biti zaista dobar doprinos za naše vjernike, za naše crkve, za naše pastore, i vjerujem da zaista može biti korisno.